Bez obzira osjeća li se umorno ili gladno, ili jednostavno istražuje svoju slobodu, normalno da se djeca povremeno ponašaju loše. To može biti frustrirajuće, ali puno toga možete učiniti da potaknete svoje dijete na pristojno ponašanje. Prvo, kada vaše dijete počne biti nemirno, pokušajte mu odvratiti pozornost sugerirajući mu zabavnu igru ili zanimljivu aktivnost koja će ga zabaviti. Ako vaša beba počinje puzati ili hodati, možete je preusmjeriti tako što ćete je podići i usredotočiti njezinu pažnju na nešto drugo, što će biti zanimljivo. Drugo, kad je vašem djetetu teško ili se loše ponaša, izbjegavajte biti negativni i umjesto toga potičite pozitivniji pristup. Na primjer, umjesto da kažete prestani trčati po kući, mogli biste reći sjeti se da si u kući. Zapamtite, kad vidite da loše ponašanje počinje, pokušajte zastati i udahnuti nekoliko puta kako biste mirnije reagirali.